mediji poput Storytellera imaju ključnu ulogu za lokalno stanovništvo, odnosno za sve nas, pošto su i sami deo zajednice, vrlo dobro razumeju i svesni su potreba i problema sa kojima se zajedno svakodnevno suočavamo. A lokalni mediji bi pre svega trebalo da budu nezavisni i objektivni kako bi poruka koju šalju u ime svih nas bila legitimna, kako bi pravilno informisala stanovništvo i kako bi uticala na okupljanje i na povezivanje svih nas oko ideja i promjena na koje zajedno želimo da utičemo.